Na dolazeći svjetski dan Downova sindroma, udruga Obiteljski koordinator po prvi puta u svom vlastitom prostoru obilježila je na prigodan način, okupila djecu, roditelje, članove udruge te organizirala za sve njih brojne aktivnosti. Danas smo u nekakvom drugom prostoru gdje smo u stvari još uvijek u procesu uređenja, ali evo uspjeli smo ga opremiti danas da nam bude funkcionalan za aktivnosti koje smo predvidjeli, kako obilježavamo sve druge dane, tako evo i dan Downovog sindroma, i kao što ste mogli vidjeti, obzirom da okupljamo i članove koji imaju Downov sindrom, to nam još dodatni motiv evo da obilježimo. Gledamo uvijek evo svima da pružimo nekakav oblik podrške i stjecanje nekakvih znanja u skladu sa nekakvim njihovim razvojnim mogućnostima. Među veselom ekipom pronalazimo i jednog posebnog dečka, našeg Jakova. Što si danas ovdje radio sve? Igrao sam se, igrao. Bio dobar, imao kolu i bojo. Jel ti bilo zabavno? Da, i hidra i plivanje. Hoćeš doći ponovo ovdje? Da. Iz udruge Obiteljski koordinator ističu, svakodnevno se susrećemo s različitostima. Kako okupljaju djecu predškolskog i ranog školskog uzrasta, sve današnje aktivnosti i igre prilagodili su njihovim mogućnostima. Djeca koja su, ne znam, pohađaju školu, koja čitaju i pišu, oni su pisali poruke podrške i crtali svojim prijateljima koji imaju Downov sindrom. Djeca koja su manje i koja još nisu uključena u školski sustav su kačala čarapice, uzimala čarapice, stiskala štipaljke. I znači imamo treća aktivnost u kojoj su nam se uključili i učenici tehničke škole, odnosno njihovi zadrugari s kojima surađujemo kroz niz aktivnosti. Učenici zadruge tehničke škole rado su se uključili. Naime, njima ovo i nije prvi puta da sudjeluju u ovakvim aktivnostima. Najčešće radimo neke humanitarne akcije gdje izražujemo i kao novac ide u te dobrotvorne svrhe, ali i općenito nam je drago kad ovako nećemo sudjelujemo, jer djeca su općenito znatiželjna i mnogo su druželjubiva i mnogo nam je drago kada možemo ovako pomoći. Slična događanja ne propušta niti obitelj Jokić iz Slavonskog Broda. Majka Lucija na druženje i igru dovela je i svog 4,5-godišnjeg sina Daniela s dijagnozom Downova sindroma, a njihova svakodnevica, govori nam, uvijek je obilježena brojnim aktivnostima. Idemo svaki dan na neke vježbe ili senzornu ili radnu terapiju ili kod rehabilitatora. Sad će počet i na rehabilitacijsko jahanje. Uglavnom u Brodu se sve više i više ima nekih aktivnosti za našu djecu, što je super. Što prije se nekako povežemo i napravimo zajedničke aktivnosti i što više se uključujemo, to će evo ishod biti ono bolji, raniji, i nekako ćemo se sinkronizirati da nam to sve bude svakodnevnica. Udruga Obiteljski koordinator za ranu intervenciju u djetinjstvu odnedavno je u novom prostoru. Sve polako opremaju potrebnim sadržajem i pomagalima. Dio namještaja donirala im je i Obrtničko-tehnička škola Slavonski Brod. Kroz ovo nekako uređenje prostora i pokušaj opremanja za sada uspješan, smo našli stvarno naići na puno, puno dobrih ljudi, institucija iz naše okoline koji su se uključili, koji u stvari, evo stvarno onako, dobro je činiti dobro i umrežimo se da budemo jači u tom svemu. S uređenjem prostora udruga i nastavlja. U ovoj godini planiraju i brojne druge slične aktivnosti, te ističu, različitosti su samo bogatstvo našeg društva.